17 ekipa malih robotičara okupilo se u Luki kako bi odmjerili snage u utrci edukacijskih robota M-botova koje su sami isprogramirali. Robotici me privlači programiranje, volim programirati i M-boti, zabavno je programirati s njima i zabavno se natjecati. Programiranje i danas je bilo baš dobro smo imali vrijeme i super je bilo. Jako mi je zabavno, privlači me programiranje i volim robote. Jako je zabavno, roboti su jako dobri, a jako mi je zanimljivo kako mogu napraviti što god želim s njima. Pa sviđa mi se to što možemo programirati i super mi je. Svi oni dio su projekta Croatian Makers Lige koja osnovnoškolcima omogućava ulazak u svijet robotike. To je Liga robotičara koja se održava u čitavoj Hrvatskoj. Podijeljena je u regije. Mi smo danas domaćini Zagorske regije, broj 2. Kod nas je 17 ekipa, što više, što niže dobne skupine robotičara i oni se natječu sa svojim robotima, odnosno sa svojim programima na robotima na stazi koja je propisana od strane lige. U osnovnoj školi Bistra, koja također sudjeluje u ligi, postoji izuzetno velik interes kod djece. Stvarno, djeca su oduševljena uvodom robotike u program škole i evo, nadamo se da ćemo uspjeti proširiti tako da imamo još više grupa u školi. Trenutno radimo s 2 grupe, od koje svaka ima po 10-ak učenika. Svi su puni hvale za ovaj projekt kojim se implementiraju neke nove ideje u naš obrazovni sustav. Ovo je izvanredna platforma da se filtriraju ti mladi zainteresirani umovi. Znači, tu se pokazuje koliko ko barata sa logikom, znači koliko ko razmišlja, koliko nekom ide jače, nekom ide slabije i tu se onda izdvajaju pojedini učenici koji, evo čak recimo ne znam, imamo učenika koji su iz niže dobne skupine prešli u višu dobnu skupinu zbog svojeg dobrog znanja, iako po razredu, znači u kojem jesu, u čestom razredu jesu, a on napreduje znači već za 2 razreda više. Ovo je zaista po meni svjež dašak u već ustajalo hrvatsko školstvo i mislim da bi puno više takvih projekata trebalo biti i zaista Croatian Makers Liga nam pokazuje kako školstvo i edukacija mladih ljudi treba izgledati i mislim da je to pokazatelj kako će školstvo u budućnosti imati smjer i razvoj. Zaista puno ljudi podržava ovu ideju i vidim samo svijetlu budućnost za projekte poput ovoga. U sezoni je planirano održavanje 5 kola, a svi koji će sudjelovati u barem 4 kola na kraju natjecanja dobivaju svoje M-botove u trajno vlasništvo.